Također zahvaljujem što ste došli, a reći ću vam i zašto vam se zapravo iznimno zahvaljujem što ste došli, zato što u vama vidim partnere koji će dalje na županijskoj razini nadgledati što se događa i sudjelovati aktivno u propitkivanju ima li još koja staza možda u sljedećih 10, 20, 30 godina. Moje ime je Sanja Musić-Milanović i ja vodim projekt Živjeti zdravo. Zašto je ovdje Živjeti zdravo sa, mi ih zovemo lektirićima, sa lektirićem u narančastoj i u lila boji? Zato što svaka naša komponenta ima neku svoju boju, pa je tako komponenta 2 narančaste boje, to je hodanjem do zdravlja, a lila boje je komponenta koja se bavi aktivnostima u parku. Projekt je financiran iz Europskog socijalnog fonda kroz šestogodišnje razdoblje. Odnosno, projekt je sufinanciran s 85% sredstava, 15% ljudi iz Hrvatske države. Kao što znate, više puta sam već govorila o projektu, svaki projekt ima neke opće, specifične ciljeve, svoje doprinose i sl. Ja to neću sad ovdje čitati. Ono što želim naglasiti da je riječ o jednom sveobuhvatnom programu promicanja zdravlja, sveobuhvatno znači da se provodi u svim dobrim kategorijama, u različitim okruženjima, naravno da educiramo. Jer ako ljudi ne znaju, ne mogu niti činiti nešto dobro za svoje zdravlje.